nešto što bi drugo rekao. Mislim, to su stvari koje su toliko postale kod nas uobičajene da čovjek stvarno prije svega ne zna što bi rekao, a s druge strane i vi i ja dobro znamo da je to otvaranje jednog novog segmenta te istrage, ali da se i po onim starim postupcima ništa spektakularno nije dogodilo. Ne znamo u kojoj fazi priča oko Slovenske 9, ne znamo što se događalo sa uhićenjima spektakularnim, ne znam, gospodina Vidoševića, ne znamo što se dogodilo u krajnjoj liniji u konačnici kod svih velikih istraga koje su se vodile i spektakularno odvijale pred očima javnosti kamera. Ne znamo u krajnjoj liniji što se događa u procesima koji se vode protiv bivše gradske vlasti. Dakle, ponekad mi se čini da se to sve skupa događa nekako tempirano s nekim razlogom, e sad pravi razlog ćemo možda saznati za dan, dva. Trenutno to izgleda loše kao što je izgledalo i prije. Moram biti vrlo oprezan kada odgovaram na vaše pitanje, kada komentiram takve stvari. Neki dan sam govorio o tome da postoji državna službenica koja je potpisala 1700 rješenja na koja nije imala prava. Pri tome sam spomenuo da je gospođa iz kvote SDSS-a. Nisam pri tome ništa ružno mislio. Ja smatram da u državnoj upravi, u medijima, u bilo čemu mogu raditi ljudi koji su i Srbi, i Hrvati, i Italijani, Česi. Koga to uopće zanima? Dakle, to je apsolutno nebitno. Ali je bitno da je, dakle, potpisala krivo i s druge strane da je na to mjesto došla političkom trgovinom i dogovorom. Nije došla zbog toga što je najbolji student za izdavanje rješenja. To je važno. Dakle, u toj priči ja moram biti vrlo oprezan, jer nakon toga, ako ja ne budem oprezan i ako tako nešto govorim, ja ispadam neko ko je, ne znam, antisemitist, neko ko je antisrbi, neko ko je za Boga miloga. Dakle, to je sve skupa tako postavljeno da je u najmanju ruku nakaradno, a pritom ja imam jedan običaj da odgovaram vrlo iskreno, vrlo široko i onda dođu ljudi i iškaraju to. I onda ispadnem ja ovakav ili onakav. Međutim, ne mislim se mijenjati. Ne mislim se mijenjati, mislim i dalje ostati isti. Vrlo otvorenih očiju gledam u sve vas ovdje, u svakoga koga sretnem. Znam jako dobro što sam radio i meni nikada neće naći ne 1700, nego ni jedno rješenje da sam ga potpisao krivo. A imao sam krivo. Nije istina, vidi se čak i na fotografijama. Kad smo snimali to, to je Ivica Murat. Dakle, moj dugogodišnji suradnik i čovjek koji je moj glazbeni producent cijeli život. On se brine o nekim stvarima. Dajte, što se toga tiče, ta priča je za mene zatvorena, znate zašto? Zbog toga što sam opet pokazao da naravno svako može pogriješiti. Ali mi to rješavamo odmah, nema piškila bi kakila bi. Dakle, to je rješeno, to je broj jedan. Broj dva, mogu samo kao još jedan dodatni argument reći sljedeće. U glazbi je vrlo važno naći dobrog izvođača. Vrlo važno je naći dobrog izvođača i ja vjerujem da do ovog problema ne bi ni došlo, recimo da sam ja tu pjesmu koja je dobra pjesma. I u tom spotu nema ništa sporno, iako pišu skandalozan. Ja ne znam šta je skandalozno, Oltar domovine skandalozan, Medvednica, Medvedgrad, ne znam, Trg Bana Jelačića, Sava, šta je skandalozno u tom spotu? Koja riječ je skandalozna? Međutim, ono što je bitno, znači da sam možda malo pripazio, ja sam mogao recimo tu pjesmu otpjevati s nekim pravoslavnim svećenicima koji vole pjevati. Mogao sam je možda otpjevati s nekim kandidatom ljevice iz Splita koji također voli pjevati. Pa je mogao u pozadini, recimo, jedan bivši predsjednik zijevat na prazno. Jel? Znači, mogao sam to tako napraviti i onda je mogla izaći moja žena van i reći, a šta ćete, Miro malo popio vina. Dakle, ne funkcioniram tako. Svakome, vama, nama, se može potkrasti, podvući ovo ili ono. Ali ja reagiram. Za mene je tema završena, čovjek je smijenjen, spot je maknut, šteta, dobra pjesma. Da mi profitiramo od toga. Mislim, ja se nadam da će birači u Hrvatskoj shvatiti da ne postoji ljevica i desnica. Shvatit će da je to jedno te isto, shvatit će da postoje interesi. Znači, i ovo malo prije o čemu smo razgovarali su samo interesi. I da u toj cijeloj priči moraju gledati i oni svoj interes. A njihov interes ne može biti nikako to da se određuju lijevo i desno samom činjenicom da je, ne znam, nešto lijevo ili desno, nego nešto valja ili ne valja. Nešto je dobro ili nešto loše. Nešto je pozitivno, nešto je negativno, nešto je za dobrobit naše djece i nas, a nešto je čisti interes ljudi koji se zovu duboka država i koji od svega toga jako, jako dobro profitiraju, a mi ćemo ih zaustaviti. Dobro, samo jedno pitanje, tiče se ministra Beroša, znamo da oporba sprema oporbi. Ja vam nisam analitičar, ja sam političar. A vi ste predsjednik Domovinskog pokreta, dakle, pitam vas to kao predsjednika Domovinskog pokreta i saborskog zastupnika, hoćete li se priključiti oporbi u opozivu ministra Beroša i smatrate li njega najodgovornijim zbog ovog cijelog neuspjelog sustava cijepisa? Apsolutno nije najneodgovorniji. Dakle, evo jedna stvar koju ću reći, ne mislim da je
niti ovaj sadašnji ministar zdravstva, niti bivši, niti gomila tih ministara najodgovorniji. Oni su krivi samo zbog toga što su bili u krivim vladama, a bile one HDZ-ove ili SDP-ove, nisu nikad imali petlju provesti reformu. Dakle, i sad postoji neka reforma koja je vjerojatno u ladici kod premijera. Ne može to napraviti sam ministar, jel? Znači, ne mislim da je on sam kriv. On je kriv samo zbog toga što se dao navuć na to da će on kao to nešto promijeniti. Evo sad, gospodin dr. Beroš vidi da ne može to napraviti. Što se tiče smjene, mi ćemo rado glasovati za smjenu kompletne vlade kad god to bude na dnevnom redu.